i uspjeh vratiš mi. Sva patenja i bol mi doživjeti. U povodu 30-godišnjice međunarodnog priznanja Republike Hrvatske 15. siječnja 2022. u čamcu za prekooceansku plovidbu koristeći samo vesla u 83 dana preveslali su oko 5500 km nemilosrdnog Atlantskog oceana i svoju opasnu plovidbu, poštovani svi, završili na dan planeta Zemlje, uvrstivši domovinu u ligu zemalja prekooceanskih veslača u kojoj je još samo 31 država na svijetu. Dragi prijatelji, dragi Werner, dragi Martine, dobro nam došlo i doma. Od srca vam u ime Vlade Republike Hrvatske i predsjednika Vlade Andreja Plenkovića i svoje osobno ime čestitam na izvršenoj misiji. Svladali ste Atlantski ocean. Ponosno ste prenijeli hrvatsku trobojnicu. I zato me iznimno raduje da i žitelji Velike Gorice to večera zajedno sa svima nama slave. A slave danas s nama svi hrvatski branitelji, svi stradalnici Domovinskog rata, svi domoljubi koji u trobojnici lijepe naše koja se vijorila preko oceana prepoznaju sav napor, svoju energiju i svu ljubav koju ste im pružili. Jedinstven je ovo trenutak i raduje me da sam ovdje i zajedno sa ministrom obrane i državnim tajnikom Mekićem, generalom Filipovićem, gradonačelnikom Velike Gorice, predsjednikom vijeća, svima vama ovdje okupljenim hrvatskim braniteljima i članovima obitelji hrvatskih branitelja i stradalnika Domovinskog rata, iskazati veliko hvala na odlučnosti, na svemu onome što ste u ova 83 dana proživjeli, svo vrijeme imajući na umu za koga veslate. 30. obljetnica međunarodnog priznanja Republike Hrvatske bila je trenutak polaska na taj izazovan put. Dan planeta Zemlje je bio dan kada ste ponovno došli do kopna. Jako puno važnih i snažnih poruka, ali vratimo se na ono što je meritum, što je bitno. Domovina krvlju je plaćena. Dva dragovoljca Domovinskog rata, dva veterana Domovinskog rata, dva časnika Hrvatske vojske i danas, nakon toliko godina, na najbolji mogući način iskazuju svoje domoljublje. Iskazuju poruku svojoj braći hrvatskim braniteljima da smo mi tu, da imamo u sebi i danas tu snagu koja će nas svo vrijeme voditi. Da imamo vjeru u svoga čovjeka i u svoju domovinu. A na poseban način upućuju poruku vladima
na koji način se čuva i voli svoja domovina Hrvatska. Hvala na poseban način obiteljima ove dvojice naših junaka, koje su zajedno sa svima nama željno iščekivale ovaj trenutak njihova povratka. Republika Hrvatska i njena trobojnica svrstana je među one zemlje koje imaju toliko odvažne državljane, toliko odvažne junake koji su u stanju svladati tu prepreku, preveslati Atlantski ocean i pokazati da smo velika zemlja, da smo veliki narod, da smo bogati narod. I neka upravo ovaj čin i poruke koje su nam Martin i Werner donijeli sa oceana, neka nam budu svjetionik, vodilja u našoj ljubavi u svakodnevnom odnosu prema hrvatskim braniteljima, prema svome narodu. Čuvajmo našu slobodu koju smo krvlju plaćeni, a dokle god je hrvatskih branitelja sa ovakvim pobjedničkim duhom, za njom nema bojazni. Živjeli i hvala vam što ste došli u ovako velikom broju pozdraviti ovu dvojicu naših junaka. Hvala vam još jednom sretnikom.